Kako je hođa uspavao dijete? Ljuljala nas rudin hođina žena u vešici dijete koje je plakalo i nikako nije moglo zaspati. Nas rudin je u to vrijeme gledao u nekakav čitav, pa nije ni čuo dječiju dreku. Zaboga nas rudin efendija, zovnu ga žena. Ako znaš šta je muka, ljuljni malo ovo dijete. Neće li zaspati? Ja više nemam snage ni u rukama, ni u nogama da ga ljuljam. Hođa ustade sa silteta, uze s rafe jedan čitav, rastvori ga i onako rastvorene stranice okrene djetetu koje se umivalo u suzama od plača. Dijete pogleda, osmijehnu se i zaspa. Žena u nevjerici je li dijete živo i šta mu bi da odjednom zaspi, upita nas rudina. Tako ti Boga, kako ga uspava? Ovim čitavom. Kad god sam kao softa u medresi rastvorio ovaj čitav da učim u njemu, odmah bi me drijem uhvatio i s mjesta bih zaspao. Znao sam ja da će i dijete tako zaspati.